Matija Vujica je u srednjoj školi, odnosno u četvrtom razredu srednje škole, kad je Ivica Skoko trebao odabrati fakultet, odigrala jednu veliku ulogu i predložila mi je i savjetovala da definitivno upišem tekstilno-tehnološki fakultet, da se moram baviti dizajnom. Ja sam Ivica Skoko i vi upravo gledate odgovore na moja 24 pitanja. Moja prva revija je bila sa 18 godina na prvoj godini fakulteta u klubu Lapidari, tadašnjem ono mjestu sa gdje su svi mogući izlazili, kultno mjesto kojeg nažalost sad više nema. Bio sam van sebe, nisam znao di mi je glava, di nešto drugo. I tako je sve krenulo u biti. Ta prva revija je u biti otvorila vrata u ovo sve. Hvala ti, Ivana Prgomet, na ovome ministrantu. Dok sam bio klinac, išao sam na vjeronauk i cijelu osnovnu školu sam bio ministrant i vjernik sam, katolik sam, pa je to nekako normalno, ali moja Ivana Prgomet je to razvukla u jednom intervju, preko dvije stranice napisala od ministranta do modnog maga, ali nema veze. To je dio mene, moje vjere, mog života, moje obitelji, tako da eto, bio sam ministrant i bilo mi je lijepo. Veliki pozdrav za Matiju Vujicu. Matija Vujica je u srednjoj školi, odnosno u četvrtom razredu srednje škole, kad je Ivica Skoko trebao odabrati fakultet, odigrala jednu veliku ulogu i predložila mi je i savjetovala da definitivno upišem tekstilno-tehnološki fakultet, da se moram baviti dizajnom i ja sam je poslušao. A ovo sve drugo i sve ove godine i ova zasluga zašto sam na sceni 23 godine je isključivo moja, moj trud, moj rad, rad mog tima zajedno sa mnom i volja i sve ono što ide da bi čovjek uspio u nečem. Pa definitivno fascinacija crvenim tepihom, ženskom ljepotom, a ona se najbolje pokaže kad su u pitanju večernje haljine, visoka moda. Inspiracija je u zlatnom dobu Hollywooda, fasciniran sam 50. godinama i cijelom tom pričom i svim tim mogućim filmovima i svemu što je vezano uz to, tako da eto, jednostavno se to moralo tako desiti. Kod mene nema razlike između vjenčanice i večernje haljine. Apsolutno jednako ih i sa velikim zadovoljstvom radim. Kod mene svaka vjenčanica može biti i večernja haljina i obratno. Za izradu jedne večernje haljine ili vjenčanice je potrebno pa od jednog dana do mjesec dana. Neke haljine nisu još dovršene, neke haljine koje su rađene za neke kolekcije još stoje na vješalici, nisu dovršene, nisu napravljene i još na njima se radi danima i danima i čekaju da i one jednog dana ugledaju svjetlo pozornice i piste, tako da evo, imam i tih par koje se rade mjesecima i godinama. Naravno da ima sigurno, jer nije Ivica Skoko toliko veliki brend kao svjetski neki brendovi, naravno da ima, ali više je onih koji imaju nego nemaju, tako da evo, ponosan sam i sretan sam zbog toga. Sve one koje dame s kojima surađujem i s kojima pristanem na suradnju, bilo to vezano za event, promociju, premijeru, crveni tepih, neke dodjele nagrada, bilo čega. Svaka ta dama s kojom sam surađivao mi je pričinjavala veliko zadovoljstvo i pričinjava. Od glumica, političarki, pjevačica, voditeljica, da sad ne nabrajam i ne izdvajam nikoga. To svi moji pratioci na Instagramu i Facebooku jako dobro znaju, ali isto tako Ivica Skoko zna odbiti suradnju ako s nekom osobom ne klikne ili ako s nekom osobom
bila to pjevačica, voditeljica ili ne znam ko da sad isto ne imenujem. Ako se ne nađem i ako ne vidim inspiraciju u tome za što me želi angažirati, ja vrlo jednostavno kažem da se ne nalazim u tome i da nije to to. Pa već su svjetske zvijezde nosile moje kreacije, tu je Lola Astanova, Olivia Sandoval, glumica, tako da nekako ne razmišljam o tome, ako se desi, desi kao što se desilo i ovo. I ne bi volio vidjeti samo jednu, ako će biti njih više, onda da pače, jer jednako nije jedna. Tako da evo, krenuo sam sa dvije, možda ih bude 10, 15, a možda više ne bude ni jedna. Kako nam Bog da i kako svemir posloži stvari. Pa hvala ti na tom predivnom pitanju. Nadam se da nam korona neće zaustaviti i poremetiti planove, tako da evo, jesen je ta koja uvijek pokaziva i prezentira nove kolekcije, kako moje, tako i mojih kolega. Pa evo, nadam se da nam neće uskratiti to zadovoljstvo, ko što nam je uskratila bila za treći mjesec kad smo svi stali i sve svoje kolekcije ostavili na vješalicama. Sa dizajnericom s kojom sam to htio ostvariti, sam ostvario, nažalost nije više među nama, to je moja pokojna Ivana Popović. S njom sam imao zajedničku kolekciju koja je stvarno bila predivna. Bio je jedan spoj nespojivog i jedna vrlo uspješna kolekcija. Žao mi je što nije sa nama više, ali ostala je uspomena i jako, jako, jako puno lijepih nekih trenutaka koje sam proživio s njom. Ivica Skoko se oblači kako mu dođe. Jedan dan može biti u sakou, drugi dan može biti u trenirci. Nemam neke brendove koje isključivo volim. Od hrvatskih brendova i dizajnera volim Ivicu Klarića. Mogu biti u trenirci po cijeli dan, cijeli tjedan. Mogu obući, volim sakoja. Imam jako veliki problem sa obućom. Stalno kupujem obuću, cipele, čizme. I nemam više mjesta u stanu gdje da ih stavljam, tako da to mi je recimo jedan problem i pokušavam se toga riješiti, ali eto, sad ću bar početi dijeliti jer stvarno ih nemam više gdje spremati. Inspiraciju pronalazim apsolutno svugdje i u svemu. Mozak mi radi 24 sata na dan i mislim da nema dana kad mi ne padne neka ideja na pamet i kad to ne bacim na papir. Skupljam se sve te svoje ideje, razgovaram sa svojim timom, sa mojom Bili koja je sa mnom isto svakodnevno. Non stop razmišljamo, stvaramo, a inspirira me knjiga. Može me inspirirati neki izlog kojeg prođem. Bilo šta što je lijepo, što mi privuče pažnju, ja iz toga iznudim neku lijepu kreaciju. Pa ja to ne bi sad izdvajao kao jednu jedinu ili ne znam najljepše. Recimo ne volim one koje su pretrendi i koje isključivo kupuju stvari koje su u trendu, to su većinom žene nogometaša i pojedine pjevačice. Ja volim žene koje svoju modni stil grade godinama, koje su drugačije, koje ne prate trendove, koje nisu zaluđene časopisima i onim što se nudi trenutno po izlazima, nego su to žene koje se odjevaju onako kako to osjećaju, a tu su definitivno gospođa Tedeschi, tu je Tihana Harabin Zalepugin, Josipa Lisac, Loredana Bahorić i eto, mislim da je to dovoljno. Ja sam 23 godine na sceni, znači Vrabac na grani zna za brend Ivica Skoko i ako se ide birat haljina da se dođe posjetiti i moj atelje i dućan. Instagram, odnosno Facebook, koji je po meni u mojoj varijanti čak jači od Instagrama, jer su to osobe koje su 35 plus, kojih ima jako puno koji me prate. Instagram i Facebook je samo
pospješio to da brže dođu do informacije da li je haljina u dućanu, da li je slobodna, da li se može napraviti u većoj veličini, jednostavno možda malo brža komunikacija i to je sve što mogu reći po pitanju toga. Pa utjecala je apsolutno kao i u svakoj branši. Sad umjesto da ljudi slave, feštaju, žene se udavaju, da maturantice uživaju u predivnim toaletama, da proslave svoju maturalnu večer i završetak i početak jednog novog razdoblja u životu, krizme i sve ono što nam je zakinuto, premijere, razni eventi. Naravno da sve utječe i da nas je sve vratilo dosta stepenica unatrag, ali ja se ne dam i nadam se da će ovo ludilo što prije završiti i da ćemo nastaviti živjeti onako kako smo živjeli prije ove korone, potresa i svega ostalog. Gdje ga vidim? Pa ja se evo molim Bogu i nadam se da bude i da bar onako opstane kako je bilo prije ovoga svega, da nas zaobiđe ovo ludilo i da krenemo u jedno bolje sutra i da sve ove rupe koje je ostavila ova korona i ova cijela situacija, da ih nekako zatvorimo i da nastavimo i da počnemo normalno živjeti. Pa trudim se kad sam van posla ne razmišljati, mada mi umjetnici stalno razmišljamo. Doslovce nekad i kad gledam film, kad se opuštam, pogotovo kad pred reviju, pred neke stvari koje mi se trebaju desiti, pa onda moram biti kreativan, znači mozak mi radi 100 na sat. Ali najviše se opuštam i ne razmišljam kad se igram sa svojom nečakinjom Ritom, koja će sad napuniti 4 godine, koju obožavam. Ona mi apsolutno zaokupi svu pažnju i onda sve drugo pada u drugi plan. I moj pas, moja Berta, Sharpei, s kojom se obožavam igrati i šetati. I naravno druženje sa prijateljima. Pa ne bi se vraćao u prošlost, ne bi birao razdoblja koja su iza nas. Volio bi se probuditi u svijetu bez ratova, bez bolesti, bez tuge, bez tužnih ljudi, bez gladnih ljudi. Nekako probuditi se u nekom svijetu koji... ja mislim da ga svi zaslužujemo, da budemo sretni, da živimo normalno i da ovo sve što je nekako oko nas i što nas okružuje, da jednostavno nestane i da ga nema. Posljednji film koji me inspirirao vezano za moj posao je bio jedan projekt Ususret Oskarima koji smo radili u Sinestaru. Ja sam dobio zadatak da napravim modernu verziju nekog kostima iz Titanika, tako da sam prije korone radio na tom projektu i po ne znam koji put pogledao Titanik i napravio jednu modernu verziju jedne prekrasne haljine koja bi možda bila i sad da se snima ponovo Titanik idealno. Najveća životna lekcija, nemam sad nešto što bi izdvojio. Lekcija nam je svaki dan u životu, ali iz grešaka, iz nekih stvari koje sam možda pogriješio i loše napravio, trudim se iz njih naučiti, trudim se popraviti stvari i trudim se svakodnevno biti bolji čovjek i raditi dobro i svaki dan se trudim pa napraviti bar jedno malo, neko malo lijepo djelo, bar nekoga nazvati i upitati ga kako je. Single. Da, odličan sam kuhar, mislim odličan, to je sad od mene pre onako zazvučalo kao da jesam, pa solidno kuham. Volim kuhati za prijatelje, za ljude koje pozovem na večere, a što se tiče omiljenog jela, sve što je vezano uz mediteransku kuhinju i more. Pa Ivica privatno previše se ne razlikuje od ovog Ivice kojeg vidite upravo sada. Mogu za sebe reći da sam zabavan, duhovit, skroman, da volim nasmijavati ljude i da ti ljudi koji su u mom prisustvu uživaju da im nije dosadno. Pozdrav svima,
Gledajte, šerajte, lajkajte, komentirajte, nemojte biti prezločasti u komentarima. Pozdrav!